Ovo nije prvi glazbeni show koji radim, ali je dosta drugačiji od svih ostalih koje sam prošla, samom činjenicom što ne znamo uopće tko se natječe i zapravo svi čekamo taj trenutak kada ćemo otkriti tko je ispod maske. Pokušavam od produkcije doznat tko su ljudi ispod maske, ali neće mi reći, tako da ni ja zapravo ne znam, pa si zamišljam tko bi to mogao ispod biti. Pa ne znam, recimo, moja želja bi bila vidjeti, na primjer, Silvija Marića. Razmišljala sam kao hoću li moći po gestama prepoznat tko je ispod maske. To bi zahtijevalo da to budu ljudi koje možda osobno poznajem ili koji su dovoljno često i baš na taj način u javnom životu da prepoznaš neku gestikulaciju, ali gledajući iz strane inačice zapravo je dosta teško prokljuviti tko je u pitanju.